Dječače, da li si sada srećan? Uzaludno sam čupala košmare u kojima živiš s amnezijom i kažeš mi da su ti sjećanja otišla u prolaznom dahu. Ti ne daješ istini šansu buđenja za sve one dane u retrospektivi nad kojima se nadvijaju oblaci zla. Dječače, imam još samo jednu želju i neću ti više prodavati priče o vječnostima i epohalnim dugavima. Obećavam ti za kraj. Ako voliš je snažnijim bojama i jače nego što ću tebe uvijek voljeti ja. Kaži mi, dječače, sjećaš li se onih klinačkih pogleda i nijemih razgovora vođenih očima? Tražiš li one plave leptire u sebi koje niko više neće moći da vidi? Dječače, prebrzo si zatvorio knjigu, bez osvrta na ono što je trebalo biti i ostati zauvijek u srcu djeteta. Dječače, već si postao čovjek, a ja te još čuvam na dlanu.